Turistička zimska sezona 2021-2022. godine za područje Primorsko-goranske županije u svakom slučaju trebala bi biti u samome jeku. Trebali bi izdvojiti jako puno novaca vezano za naša skijališta, sankališta, klizališta. Međutim, kao što i sami znamo, veliki dio toga je zastao na cijelom području Gorskoga kotara i tako da i ove godine očekivat ćemo rekorde u brojevima posjetitelja u Gorski kotar, a osobno držimo da nismo se pripremili na onaj način kako bi to trebalo biti. Upravo iz svega toga sazvali smo jedan sastanak ovdje u Mrkoplju, u samom središtu našega skijaškog centra, što bi trebalo biti, da vidimo kako je to sve skupa pripremljeno za ovu godinu. Ćelimbaša, kao što i sami znate, ovisi naravno dosta o snijegu. Tu je cijeli stari sustav od ratraga, od vučice koja je naravno prastara i može povući samo jednu osobu gore. Tako da malo smo probali ove dane napraviti jedan sastanak ovdje u Mrkoplju da vidimo što bi mogli pomoći i kao županija i naravno na razini marketinga i odnosa s javnošću za cijelo područje Gorskoga kotara. Iza mene se nalazi hotel Jastreb koji od 2013. godine još uvijek nije u pogonu, ne radi, a ovaj prostor je bio motor razvoja ovoga dijela Gorskoga kotara. Preko puta mene se nalazi jedna također isto vučica koja isto od 2013. godine nije u funkciji, a zajedno je funkcionirala u kompleksu zajedno sa ovim hotelom. Ono što je cilj u svakom slučaju politike i Primorsko-goranske županije i trebao bi biti naravno i svih gradova koji se nalaze i općina na području Primorsko-goranske županije, da potaknemo razvoj Gorskog kotara, s obzirom da ipak onaj kvarnerski dio je jako dobro razvijen, a gorski dio nam nije razvijen kako treba. Već 30 godina nemamo sagrađen jedan jedini novi hotel, tako da na inicijativu nas probali smo dobiti nekakvo, ajmo tako reći, dopuštenje ili jednostavno nekakvu ideju da naša županija napravi strateške ciljeve za područje Gorskog kotara, posebno skijaški, tako da na području sada Begovog Razdolja gdje se nalazimo da se proba napraviti jedan turistički hotelski kompleks koji bi imao više hotela. Naravno i ovaj hotel iza bi trebalo također prodati i lijepo ga urediti da on bude isto također onako kako je trebao već biti zadnjih 30 godina u Gorskom kotaru, ali postoji tu još cijeli niz lokacija gdje bi naravno bili potrebni hoteli kao motori razvoja samoga Gorskoga kotara. O svemu tome mogli smo danas čuti različita razmišljanja što županije, što lokalnih načelnika, direktora turističke zajednice samoga Gorskoga kotara. Naravno, ono što smo čuli nije obećavajuće, ima jako puno problema koji se u biti moraju riješiti, koliko svi govore da je vlasništvo u biti najveći problem zato što je parcelizacija ovdje napravljena tako da u biti skijališta i skijaške staze imaju strahovito puno vlasnika i vi ne možete uopće na temelju tih vlasnika napraviti jedan dogovor da se zajedno napravi jedno skijalište koje bi u biti moglo funkcionirati kako treba. Imamo jako puno posla, moramo angažirati naravno i pravne službe koje bi definitivno pomogle nama kao županiji da uspijemo dobiti te lokacije koje možemo razvijati dalje. Kako će to ići u budućnosti vidjet ćemo svi zajedno, međutim i ova turistička sezona i dalje će ovisiti jako puno o slučajnostima, o samome snijegu, koliko ćemo ga imati kod nas i još uvijek nećemo niti ove godine biti spremni onako kako treba, kako bi jedan zimski centar trebao biti sređen. Tako da eto, trudit ćemo se kroz sve radove, kroz županiju i kroz naravno državne institucije da u budućnosti uspijemo dobiti konačno Gorski kotar kao jako skijaško i zimsko središte.